Učenice generacije srednjih škola su Mihajla Blažević iz gimnazije i Petra Kalfić iz srednje škole Čapljina smjer kuhar. Iza njih je puno truda i rada, ali i pred njima je puno planova. Pa bilo je uloženo dosta truda još uz ostale obveze i aktivnosti van škole, ali kada se uđe u ritam, sve to dobro ide. Što nakon gimnazije? Pa ne znam, evo polažem državnu maturu, pa ko Bog da, vidjet ćemo. Imam više izbora, pa na koji upadnem, izabrat ćemo ako Bog da u 7. mjesecu. Malo truda, snalažljivosti, upornosti i svega toga, dođe se i do ovog cilja, naravno da sam i ponosna na sve ovo, kao i moji roditelji i profesor koji su tu bili, držali podršku i slično. Što se tiče nove generacije koja dolazi, isto tako bih preporučila da upiš ovu školu, jer biti bilo koju ugostiteljsku školu, zato što je vrlo tražena i na našim područjima i na područjima susjednih država i šire. Mihajla i Petra su jedne od 22 učenika koji su izvrsnim uspjehom završili srednjoškolsko obrazovanje te su oslobođeni mature. Puno sreće u budućem obrazovanju zaželio im je čapljinski gradonačelnik Smiljan Vidić, koji je budućim studentima uručio stručne knjige. Bilo je lijepo podružiti se sa tim mladim osobama koje pokazuju izvrsnost u svom školovanju, a to je ono što mi želimo, dakle, izvrsnost evo kod njih što se tiče škole, a mi stariji evo pomažemo kako bi tom svojom izvršnošću sutra kad se ponovo vrate ovdje izgrađivali ovaj grad, i ja vjerujem da će se većina ovih mladih ljudi nakon uspješno završenog fakulteta vratiti ovdje u Čapljinu, živjeti i raditi na promociji našeg grada. Svojim rezultatima nastavljaju promidžbu naše škole i svoga grada. Želim da uspješno završe to što su planirali i bilo bi mi želja, kažem njima, i da se vrate u naš grad. Tako da oni nastave ovdje gdje smo mi stali. Na prijemu kod gradonačelnika bili su i najbolji učenici osnovnih škola Nikolina Limov, Aisha Hodžić te Luka Milanović. Upisala sam opću gimnaziju i planiram naravno fakultet upisati dalje, koji još točno ne znam. Moji svi su ponosni na mene i dodatno mi ovo znači zato što mi daje samopouzdanje za dalje. Velika je to stvar biti najbolji od 115 učenika naše škole. I što dalje? Jutros sam upisao opću gimnaziju ovdje u Čapljini. Za daljnje školovanje, fakultet, vjerojatno medicina, ali mijenjam svako malo, tako da još ne znam 100% što ću. Meni mnogo znači što sam bila danas sa gradonačelnikom i zato što sam učenik generacije, zato što vidim da se radi trud cijene. I za dalje školovanje, jutro sam upisala gimnaziju jezičku u Mostaru, a fakultet najvjerojatnije da će biti medicina, farmaceut. Ovaj događaj redovita je praksa grada Čapljine, koji na ovaj način čestita najboljim učenicima za dugogodišnji trud i rad. Budućim srednjoškolcima i studentima želimo puno sreće u obrazovanju.